kolegice, ja vas štel pozdravim. Nedavno sam držao predavanje u Osijeku, jedan gospodin posle predavanja rekao da je to sve bilo okej, da je to bilo ajde, dobro predavanje, recimo, ali da bih trebao raditi na svom jeziku i koristiti književni jezik. Ne taj zagrebački. Osim toga da se više ne kaže koristiti, nego rabiti. Pa sad ja prenosim do vas to znanje, informacije. To nije to. Sad sam puno pametniji. Kako sad je sad razmišljati? Dakle, pozdravljam vas sve još jedan puta. Bližimo se finišu završnici. Jeli, još imamo samo dva, nakon Ane, još samo dva predavanja do ljeta. Dakle, ono zašto sam ja zamislio da bi Ana trebala pričati danas, dva su razloga. Prvi razlog taj što, ja sam tu skoro 30 godina na faksu i bila nekoliko nastavnih planova i programa u međuvremenu, i kod svih njih se razgovara o tom problemu da nam na ulaz, na input, kako bi se to reklo, na fakultet, dolazi nedovoljno kvalitetna sirovina, da to kažemo onako jezikom neposredne proizvodnje i neposrednih proizvođača. To jest da srednjoškolci kad dođu nemaju dovoljno predznanja da bi savladili program kakav smo bi zamislili. To nema veze s Bolonjom, to se govorilo i za moju generaciju, bio sam prije 30 godina, i za svaki nastavni plan i program kad se radi, to se govori. E sad, ne trebaš biti niti inženjer da shvatiš da imaš samo nekoliko opcija. Jedna je da spustiš kriterije, ne? E to nikako, to je svetogrđe. Drugi je opcija da dijeliš na one da te proizvedu bolje, a treća je da i ti nešto poduzmeš. Znači, recimo da napraviš pripremnu godinu ili tak nešto. Mi sad imam matematiku nula, razvila sam na FER-u, koja će se pojaviti kao online kurs koja bi trebala pomagati klincima da brucošima da savladaju ono što nisu savladali tokom škole kako bi mogli studirati na FER-u. U raznim zemljama svijeta na engleskom se zovu programi outreach. Znači, pružiš ruku i odeš recimo u srednju školu i tamo radiš nešto s njima da ih motiviraš, interesiraš, obučiš da ti dođu kvalitetni ima što to značilo na faks. Pitanje se postavlja dok li taj outreach treba ići. On ide na maturante. Treći razlog. Drugi. Prvi. Osmi. Sedmi. Šesti. E, kak ja volim razmišljati u ekstremima, u limesima, jer teško ja sporo shvaćam, onda da bi shvatio, ja se uzmem limese i onda probam interpolirati stvar. E pa limes nije vrtić. A kako? Ovo dvoje tu balavaca, rade ove tu tineđer i malo starija gospođa, rade sa vrtićima, predškolskima i tim malima koji još, ono, kojima još nije postalo jako do sada u školi. Onda sam mislio da je jako zanimljivo čuti Anina iskustva u radu sa djecom, ali sam jednu nagovarao da nam kaže i nešto malo svog iskustva sa roditeljima, nastavnicima, i tak dalje. Svi koji ste imali djecu, znate da kad klinac u prvom, drugom, trećem, četvrtom razredu osnovne škole dođe iz škole i ti mu nešto pomažeš oko zadaće, on kaže, nije to tako, učiteljica je drugačije rekla. Znači, njima još uvijek učiteljica autoritet. Neke stvari se protežuju kasnije, kad ti klincu objasniš kako se mogu lude stvari raditi s robotima, on dođe u školu, kaže profesor tehničkog to, veli, ajde već broč, ništa nema veze sa školom. Znači, sve to ima nekakvog utjecaja i jako interesantno znači što mi koji smetamo u obrazovnom sustavu, pa sa strane nešto radimo s djecom, zapravo kakva su nam iskustva. Zato sam htio da priča Ana. Drugi razlog zašto sam htio da priča Ana, zato što u jeku ove reforme, novih planova, imali smo prošli tjedan ovdje razgovor o nastavni informatike u osnovnim i srednjim školama, a među ostalim je to bilo da objašnjeno gdje je to zapravo samo dio cjelokupne reforme kurikula, kaže naš rektor, se kaže, ne kurikulum. Dakle, prečesto o tim stvarima govore ljudi koji baš i nemaju previše praktičnog iskustva u onome o čemu maštaju i stvaraju strategije. Imamo sad obećanje voditelja nacionalne skupine da će jako puno nastavnika sudjelovati u tome, ali kad je riječ znači o tome što se zbiva u vrtiću, što se zbiva s klincima, što se s njima može ili ne može, Mak i Ana su dosta svog rada i truda u životu uložili u to i red je da pitamo njih
prije što to predamo onim koji su pametni i pozvani, naravno, da donesu odluku. Zato. Ana? Evo, hvala Predrag na uvodnim riječima. Premda studiranje počinje u vrtiću, ipak je moja najveći dio mog rada se odnosi na djecu koja već idu u školu. Može tamo prvi, drugi, treći razred, ali radim i sa tineđerima i sa srednjoškolcima, tako da će ovo biti nekakav presjek rada sa svim dobnim skupinama. Pa čak na nekoliko slika ima i rad sa odraslima. Evo ga, ovo je kratko što, o čemu ćemo pričat. Dakle, glavna tema mojih svih radionica su legići. Da li je ovo moguće napraviti? Možete li složiti legiće da izgledaju kao na ovoj fotografiji? Što ne valja? Znači, na ovoj slici izgleda kao da treća dimenzija, znači to su one nemoguće figure, izgleda da mi to ne možemo spojiti. Fotografija nije moja jer nisam na kraju stigla fotografirati, ali imam jedan model ovdje. Kada bi sad vi, ne znam, ne mogu sad okrenuti prema svima vama da vidite, ali ako bi ovaj uradak pogledali iz dobrog kuta, vi bi svi na kraju mogli vidjeti ovo što je na slici. Znači, bitna je perspektiva s koje strane vi gledate nešto. I jedno oko zatvoriti. I jedno oko zatvoriti da bolje vidite, da se koncentrirate samo na ovo što ja držim. Možete poslije probati sami, eksperimentirati dok ne nađete položaj. Mislim, imam ja i svoje fotografije, ali se vidi tepih, stol i takve stvari, pa vam bolje ispalo ovako. Druga stvar, da li je djeci zanimljiva tehnika? Pa je pitanje da li bi vama bilo zanimljivo imati stroj od Lego kockica koji peče palačinke. Biste li vi sami se usudili napraviti takav stroj? Bi? Evo, drugi red klima da vi. Vi iza isto, svi se usudite tako nešto raditi. Ok, onda mogu preskočiti ono što sam htjela dalje pričati je da obično odrasli kad se tako nešto pita, zapravo se ne bi usudili. Čisto iz razloga jer ne znaju otkud bi krenuli. Ne znaju kako spojiti legiće, zašto bi opće pomoću legića mi mogli peći nešto. Fali im taj komad da mi možemo legiće s jedne strane spajati kao kockice, a s druge strane da mi njih možemo spojiti na računalo i programirati sa računalom da rade ono što mi želimo. Djeca nemaju tog straha i njima kad donesemo kockice pred njih, kad donesemo kompjuter pred njih, oni bez problema uzmu, počnu raditi, eventualno imaju nekog odraslog koji im daje naputke, a što sada naprave. E sad, ovdje su ljudi stvarno napravili stroj koji peče palačinke. Sad ne znam, a ima malo interneta, ali... Aha, nemamo sad zvuka, ali dobro. Znači, od Lego kockica. To su neke deve, ne znam, nešto. I dijete čeka doručak. 3D printer. 3D printer palačinke od Lego kockica. Za vrijeme dok vi ovo gledate, ja moram naći struju ili izgleda ova utičnica ne radi i da će mi laptop uginut. Tamo. E, ovo ne radi. Ovo tu sam uštekala, ali vidim da nije spojeno. Ovo je zid. Dobro. Ah. Evo ga. Dakle, mi možemo od Lego kockice napraviti stroj koji peče palačinke. Isto tako su ljudi do sad napravili stroj koji slaže Rubikovu kocku ili što god možete zamisliti, možemo to napraviti od legića. Legići su super jer djeca se s njima igraju od kad im roditelji kupe prvi set legića i njima su oni zanimljivi cijeli život. Oni znaju kako povezati dvije kockice,
imaju percepciju u sebi kako dizajnirati neki model, nešto što im treba za njihovu igru, a onda na kraju pričaju priču sami sebi, sa figuricama nešto se slažu. Tako da su legići jedna idealna platforma od kud mi možemo krenuti sa djecom da oni počnu učiti programiranje, da oni počnu razmišljati kao računalo, da jednog dana na kraju možda dođu na fermu. Za najmanju djecu, kao što su predškolci ili možda prvi razred osnovne škole, najbolja metoda, najbolji program ili Lego sustav koji se za njih nudi na tržištu je ovaj Lego Vidu. Malo su slike sitne, ali oni od Lego kockica mogu složiti razne životinje, kao što je, na primjer, krokodil, ptica, majmun. Ali kad složite te figurice, oni to mogu složiti za 15-20 minuta, oni te figure mogu povezati na računalo. Što će računalo u cijeloj toj priči? E pa ovaj krokodil može otvoriti i zatvoriti usta. Za vrijeme tog otvara i zatvara usta, on može proizvoditi nekakve zvukove. Tako je složeno da unutar svojih usta ima senzor ultrazvučni, senzor pokreta, recimo nekakav senzor pokreta, koji detektira kada se dijete prođe sa rukom ispred krokodila, da u tom trenutku robot, krokodil, zatvori usta. Na taj način nešto što zvuči kao obična igrica, običan stroj koji smo složili od Lego kockica, postane živo. Njima je jednostavno i programirati takvog krokodila. Sve način na koji se programira je spajanje sličica. Evo, ovo je recimo primjer jednog takvog kompliciranog programa koji dijete može napraviti doslovno 15 minuta igranja, kad prvi put dobije taj set u ruke. Svaki program počinje sa zelenim trokutom. Kad pitate dijete od 7 godina što misli šta te zeleni trokut znači, a to je ono kad stisnem play, kad idem gledat film na internetu. Zeleni trokut ili bijeli trokut ili svejedno, njima odmah asocira da je to početak, start nečega. Tako da i svaki Legov program počinje sa takvom jednom tipkom što njima već prirodno, jer oni sa par mjeseci tipkaju po tabletima i znaju da je to start nekog filma. Motor koji se spaja u takav set u fizičkom izdanju izgleda kao ovaj tu na sličici, tako da kad ga oni imaju u ruci i kad vide ovu sliku znaju da se to odnosi, da taj motorić mora, da se nešto mora početi vrtiti. Ako je tu iksić, znaju da će nešto, da će zaustaviti tu vrtnju koju su pokrenuli. Znak za sat kazuje nam čekaj, znači motor nek se vrti, sve tok na senzoru tog pokreta koji se nalazi, na primjer, ustima krokodila, ne primijetiš da se nešto dogodilo i tada stani. Nemoj više okretat motor, nemoj više voziti auto po stolu, nemoj više otvarati usta jer si nešto uhvatio. I kad zaustaviš motor, čekaj 3 sekunde. S obzirom da je ovo za malu djecu, ne ide se još na decimalne brojeve, pa 3 sekunde su prikazane sa brojem 30, tako da bi mogli dobiti nekakve kraće vremenske periode. I onda naravno mi želimo, dobro sad ovo možda nije pravi primjer, ali recimo želimo da krokodil otvara i zatvara usta, što bi značilo da želimo da on ponavlja. Dijete u prvom razredu može shvatiti petlju u programiranju, ok, kad si došao do kraja, evo ova strelica te vuče na početak. I ponavlja koliko god želiš tog, ne iščupaš svog robota iz kompjutera. Tako da djeca doslovno sa 5-6 godina u roku sat vremena mogu napraviti svog prvog robota. I mogu razumjeti na koji način kompjuter razmišlja. Malo starija djeca, njima ovo postane brzo dosadno, zato što ovi roboti koji sa Lego Viduom možemo napraviti moraju biti uštekani u računalo. Znači moraju biti fizički sa USB kablom povezani. Pa to malo veće djeci brzo postane dosadno, jer nema baš previše mogućnosti što možete napraviti. Zato je za njih razvijen Lego Mindstorms. Sad smo na trećoj generaciji tih Lego Mindstorms robota. Ovo je RCX, pa je bio NXT i danas smo u ovoj varijanti. Znači, to je jedan mikrokontroler. Znači, cijeli mali kompjuter koji se spoji sa Lego kockicama, koji može sam fizički voziti po podu. Evo, ovo je jedan brzi primjer nekakvog robota kako djeca sastave na našim radionicama. Bilo kakvi legići koje imate doma, možete spojiti na ovakvog robota. Znači, bilo kakvu šta gotovo tvorevina padne na pamet, može se spojiti. Mi na našim radionicama obično djeci damo nekakve upute što da sastave, čisto zato da njihovo sastavljanje i maštanje ne traje predugo. Kad im damo da sad nek sastave nešto iz svoje glave, to onda oni mogu 3 sata sastavljati da na kraju nemamo baš vremena za programiranje.
Zato obično dobe neke upute za nekako jednostavno vozilo koje oni mogu 15-20 minuta sastaviti. Na tog robota, i recimo u ovoj varijanti, imamo spojena dva motora. Tako da možemo kotače okretati. Svaki kotač je neovisan, pa se robot može vrtjeti po potrebi. Doduše, ovdje sam stavila još jedan mali motor koji će vrtjeti ovaj nekakav ventilator. Osim što možemo spojiti motore na njega, na robota se može spojiti i senzori. On ima 4 ulaza za senzore. Ovdje se nalazi jedan ultrazvučni senzor koji mjeri udaljenost od nekakvog zida, prepreke, čovjeka koji se nađe pred njim. I ovdje sam ugradila još i temperaturni senzor. Pa ovisno o temperaturi u prostoriji, može reagirati na neki način. Ono što dolazi u kompletu sa ovim LEGO EV-em su ultrazvučni senzor, senzor boje, nekakav žiroskop koji može mjeriti nagib, recimo, ili kako je zakrenut robot, i dolazi tipkalo, koje, recimo, za nekakvu radionicu za djecu može značiti vozi auto na daljinski upravljač, odnosno napravi svoj auto koji ćeš voziti na daljinski, ali moraš i sam napraviti daljinski. Što je njima isto ono, ultra zabavno. Ovo su izumi za koje treba malo više vremena da se sastave, ali naša djeca na raznim radionicama su u roku recimo 2-3 sata složili, mi smo slagali ovoga i ovaj. Ove ostale mislim da nismo još složili. U jednoj kuti dolaze dovoljno kockica za sve ove izume. Što je najbolje, recimo na gitari vi složite i vi stvarno možete svirati, ovisno gdje prste stavite, ona će proizvoditi različite tonove. A sve je iz Lego kockica, što je ono, fascinantno. I naravno, kad se jedan put složi, nije problem programirati, jer je dalje program grafički. Opet počinjemo sa trokutom. Tu postoje razne opcije, naredbe koje se koriste. Podijeljene su po tipovima varijabli, po tipovima naredbi koje im trebaju. Zelene je utjecaj na aktuatore, znači pokreni neki motor, proizvedi neki zvuk, reci nešto, nacrtaj nešto. U narančastima su petlje, račvanja i slične stvari i tako dalje. Sve je ono, kompliciranije, ali recimo za djecu mi ostanemo na zelenima i narančastima naredbama, što je njima dovoljno za bilo kakav njihov program koji rade. Kada je jedanput program gotov, klikom na tipku preko USB se prebaci u robota. Tako da kad dijete napiše neki program u roku od pola sekunde, on može vidjeti na podu što taj robot radi. Sve dalje, kad se izabere recimo motor neki, da ga vozimo, možemo izabrati način na koji želimo da se s njime upravlja. Isto tako ima svaki senzor, ima nekih opcija, ovisi što želimo programirati. Evo, isti primjer koji je bio malo prije na onom viduo za najmanje, ovdje za malo starije bi izgledao program ovako. Vozi ravno, dok vidiš nešto na 30 cm, zaustavi se, pričekaj 3 sekunde i sa strelicom se vraćamo, znači po novi zauvijek. Još nešto starija djeca. Mi smo radili radionice sa srednjoškolcima, ali već od 5. do 8. razreda djeca rade i u Arduino. Kažem malo starijima zato što obično se krene, kao programira se program sličan C-u, no postoje i grafička sučelja, grafičko programiranje za Arduino za nešto mlađu djecu. Ovdje se baš radi o pravom mikrokontroleru na koje se pravi senzori, pravi aktuatori spajaju, koje možete kupiti u čipoteci ili bilo gdje. Znači ovdje već se približavamo sa onoga igranja, sa legičima, približavamo se na stvarnu elektroniku koja će možda kasnije na fakultetu ili u srednjim školama se djeca susretati s time. I naravno da bi to djeci bilo zanimljivo, može se složiti baš pravi robot koji se vozi po sobi, glumi usisavač, izbjegava zidove i slične stvari. Ako želite malo više programirati, tu je logo, to je ono programiranje sa kornjačom. I premda smo u 2015. godini, meni je začudilo da djecu još uvijek fascinira to programiranje, crtanje tih crta kako kornjača, ne znam koliko ste upoznati sa tim načinom programiranja. Mene fascinira da još uvijek danas u sve 3D igrice i to sve, da djeci je ovo još uvijek zabavno. Kodu je jednostavan program koji omogućava djeci izradu 3D igara. I to malo kasnije ću pokazati primjer sa nekih naših radionica, djeci je to fenomenalno. Ovo su dva primjera stvari koje mi još nemamo u našoj ponudi,
ali se nadamo da ćemo uskoro na našim radionicama i ovakve stvari koristiti, ali to je jednostavno nekakva budućnost što nas jako blizu čeka, brzo čeka, 3D printeri. Kod njih je fora, ovaj reprap, ideja je odlična, znači da svaka, to sam čula na jednoj konferenciji, u Americi je to popularno, pa možda to i kod nas jedno krene, jedna škola ima svoj 3D printer. Kad druga škola dobije 3D printer, on je u dijelovima, odnosno dio dijelova fali. Onda ona škola koja već ima printer mora isprintati dijelove koje fale novoj školi koja se uključila u taj program. I to na način da djeca iz te nove škole moraju izdizajnirati kakvi dijelovi njima trebaju. Na taj način ne samo da oni sami moraju vizualizirati što njima u trodimenzionalnom tom svijetu treba, nego moraju komunicirati sa drugom školom kako bi točno dobili što žele. I to mi je super. I sad kad ta nova škola proizvede svoj printer, onda će oni na tom svom printeru printati dijelove treće škole. Meni je to izgleda odličan način kako se motivira djecu da rade nešto ili na kraju dobiju proizvod za nekoga drugoga. Jem su nekom pomogli, jem su razgovarali s nekim. Ne znam, možda jednom krene i kod nas kad ćemo imati novaca za to. Ove little bitsi su mali dijelovi sa elektronikom. Svaki komadić ima neki elektronički element na sebi, ali je složen baš za djecu pa se, mislim, se magnetski jedan na drugi spaja i na taj način se vrlo brzo mogu krugovi spojiti i vidjeti rezultat što iz toga, što spojite uglavnom. Još nažalost time ne radimo, ali se nadamo da ćemo se baciti na to. E sad, uz ove sve moderne stvari koje mi nudimo, kao što je Predrag malo prije rekao, u školi se uči totalno druge stvari. Pa evo, ono što smo mi izvukli iz različitih, iz kurikula od 5. do 8. razreda na informatici, premda tu piše da se u školama radi logo ili neki proceduralni jezik, ja mislim da se to na kraju svede da djeca uče pisati u Wordu, crtati u Paintu, eventualno zbrajati u Excelu i googlat možda, ali ne znam, vjerojatno kako doći do Facebooka. Ne smiju raditi više, niti znati više od nastavnika. Možda. I još po meni je loša stvar što je informatika i dalje izborni predmet. Tako da mnoge škole koje nemaju adekvatnu učionicu i dalje ni ove stvari ne čuju. Čak i one koji imaju učionicu, sva djeca ne čuju. Pa onda mi kroz naše radionice pokušavamo i do takve djece doći da i oni koji nisu imali mogućnosti u svojoj školi vidjeti čak i ove osnovne stvari, da možda na našim radionicama dođu u dodir sa time. Pa nakon ovog nekakvog uvodne priče što sve nudimo, evo primjera sa raznih radionica na koje način mi to provodimo. Prva priča je o Bistrićima, znači Centar za poticanje darovitosti djece. Ja radim sa djecom obično od 1. do 3. razreda osnovne škole. Oni su malo možda ispred svoje generacije u tim nekim stvarima, pa su jako zainteresirani za programiranje. Možda neke stvari brže shvaćaju od prosječnog prvašića, što bi možda za normalnu djecu recimo bila radionica za 4. i 5. razred, ali ako se svima pruži mogućnost da probaju, to oni već u prvom razredu, ja vjerujem, mogu slične stvari raditi. Svaki sat se sastoji toga da djeca prvo sastave svog robota, nekih 15 minuta sastave robota, zatim naprave program za tog robota i onda testiraju. I na licu mjesta vide da li su uspjeli ili nisu. Računalo je odmah kraj njih, minutu kasnije poprave u programu ono što ne valja. Znači, ne moraju zamišljati apstraktni način programiranja, zamišljati što, zašto sad je program ispisao 37, nego jednostavno odu na pod i provjere da li je robot se odvezao 37 cm. Oni najmanji u prvom razredu i oni predškolski rade sa viduom. Doduše, ovdje sad je nekako komplicirani izum, ovo je bila nekakva dizalica koju su slagali. Ali nakon više sati slaganja uspjelo je. Ovi malo stariji rade sa EVM. Znači, radionice nisu samo u stilu vi sad sastavite nešto, nek se robot vozi 3 cm, nego su na način da oni moraju malo i razmišljati. Znači, ponekad treba nešto računati, pa treba malo mjeriti po podu, pa kombiniramo razne znanja, ne samo čisto programiranje, nego da i nekakve teme iz znanosti, iz možda ne baš biologije, ali razne teme koje nas okružuju povezati zajedno sa robotom.
sve što rade zadamo im pomoću radnih listića. To smo primijetili da kada rade, kada im na licu mjesta kažem sad napravite to i to, oni to naprave, ali onda misle da su gotovi. I 5 minuta kasnije njima pažnja ode. Ali kada im na početku sata dam listić, ok, imate ovih 10 zadataka, svih 10 zadataka morate riješiti, onda možete ići na sljedeću aktivnost, onda su oni koncentrirani dok to ne riješe do kraja. Znači, točno im treba biti strukturirano da znaju koliko toga moraju proći. Tako da oni sad rješavaju listiće, kako nešto isprogramiraju, kako nešto uspije, kako ne uspije, rješenja upisuju se svoje listiće. Mjerenje u toku, ponekad malo voća za energiju. Recimo, robot ovdje mora osmicu između flaša voziti. Ovo je primjer listića. U ovom slučaju robot je trebao proizvoditi nekakav zvuk ili je trebao namigivati, pa su morali nacrtati da li im je namigivanje uspjelo. Imamo i radionicu gdje oni moraju složiti robota tako da crta po podu. U tom slučaju stavimo puno papira po podu da ne bi ispalo po parketu, ali na kraju dobijemo zanimljive krugove i šare koje je njihov robot nacrtao. I sad, ako ste zainteresirani, mogu neku od filmića pustiti. Jeste za? Oduševljenje koje djeca prikažu kad uspije. Ne znam, ali se čuje išta od zvuka? Čuje se nema. Dakle, programirali su robota da pišti, pa onda... Ja se jako vrtim! Ovdje program omogućuje da vi snimite svoj glas i da se poslije robot javlja vašim glasom. Da ono što ste snimili, da to robot ponovi, što njima je jako zabavno. Možete napisati neke riječi, neku sliku, nacrtati što da se vidi na ekranu na samom robotu. To vam je sad plan gdje treba ići ako šarali ste ga, Bože dragi. Evo. A onda ako uspije, nekakva vožnja, robot može oko stolice voziti. Ili ono oko boca. Ovo vam se čini nekako bliže. Joj, ja si vidio, pa me 11. Malo veći broj rotacija. Malo im je krenuo na krivu stranu, pa su morali ići popravljati. Kad nam dojadi programiranje robota, djeca u 4. razredu mogu i raditi sa elektronikom. Pa smo evo tako spajali nekakve pištalice, malo imali, koristili neke čipove, otpornike, da bi na kraju svi uspjeli spojiti ono što je bilo u zadatku. Čitali smo sheme, spajali i to im je isto bilo jako zabavno. Znači u 4., 5. razredu djeca bez problema mogu takve stvari shvatiti, ako im je zadatak dovoljno zanimljiv za njihove godine. Osim radionica u Bistrićima, ponekad djeca dođu na fer, pa onda ih obilaze razne zavode. Najviše ih uvijek oduševljavaju roboti koji plešu. Nakon obilaska pojedinih zavoda znamo napraviti radionicu sa legićima, sjednem u neku učionicu sa kompjuterima, pa napravimo na licu mjesta radionicu za njih. Ili baš ciljano dođu na neku radionicu. Pa tako i u prostorijama fera isto programiramo robote. Srednjoškolci nam dolaze na radionice sa Arduinom. Ovo što su ove grupe napravile su bili Zoetrop,
napravili su sami kao sami svoj prvi animirani film. Prvo su isprobali kako mogu svirati sa Arduinom i to svira tako da imaju fotosenzor, fotootpornik, pa kako približavaju ili udaljavaju prst od otpornika, tako proizvode različite frekvencije na pjezo. A onda kasnije su još upogonili motor sa nekakvim slikicama koje se vrti i onda kad se to promatralo ispalo kao da gledamo sad film koji čak ima i zvuk koji su proizveli sa Arduinom. U prosincu svake godine se održava One Hour of Code. To je međunarodna inicijativa gdje se djeca, ali i odrasli, uglavnom gdje je ideja da svaka osoba u životu mora bar sat vremena probati programirati. Mora znati osnove programiranja da bi razumjela kako svijet danas funkcionira. Pa smo se prije 2 godine i mi uključili u tu inicijativu. Prve godine, odnosno svake godine imamo preko 100 sudionika, obično najmlađi neki 6 godina, što znači taman da krene u školu, možda malo prije škole. Zadaci koje djeca ili odrasli na tim radionicama rade su opet primjere na njihovoj dobi. Znači, ovi najmanji u tih sat vremena imaju osjećaj kao da se igraju neku igricu, ali zapravo su naučili programirati. Pa evo, ovo je primjer jedne takve igre, gdje su oni ovaj mali likić koji mora se voziti, hodati lijevo, desno, naprijed, nazad, skakat, a cilj mu je doći na plavo polje i upaliti na njemu lampicu. Ono čemu je štos je da djeca unaprijed moraju reći točno šta taj lik mora napraviti, a tek onda ga pokrenuti. Znači oni moraju nanizati naredbe, ovdje čak i nekakav podprogram ima, jer svaki put će robot ponavljati istu stvar, pa to možemo spremiti u podprogram koji ćemo više puta ponavljati. I kroz tako nekako igranje igrice nauči redoslijed naredbi koje se koriste. Još im je, svi ste čuli za Angry Birds niz, seriju igrica, dio ovih igrica je upravo napravljena na toj varijanti sa Angry Birdsom. Pa evo, to ovako nešto izgleda, čak je prevedeno na hrvatski. Znači vi unaprijed morate isprogramirati da vaša ptica dođe do onog koga treba riješiti. I to tako da nižete naredbe jedno za drugo koje se, vidite, automatski kao puzle spajaju gdje nešto može biti. Vi unaprijed to pokrenete, što poslažete naredbe koje vas zanima. Pokrenete i vidite da li ste uspjeli ili ne. Svaki nivo je sve teži i teži, ali fora u tome da djeca kroz svaki nivo nauče neku novu naredbu, neki novi stil razmišljanja za programiranje. Premda se ovo održava jedan put godišnje, nama se sviđa ovaj stil učenja, pa znamo na faksu provoditi i kad nam neka grupa djece dođe, znamo s njima održati sličnu radionicu, iskoristiti materijale koje su stalno online kako bi s njima probali nešto. Tako da ovdje nam je bio, mislim, koji je drugi razred iz neke škole koji su prošli bez problema kroz sve nivoe. Te igrice mogu biti Angry Birds, ima varijanta sa onim zombijima, sve ono što je popularno trenutno na mobitelima što djeca koriste. Učionica je puna. Djeci je to super jer u školama nemaju prilike na satu igrati takve igre gdje moraju početi razmišljati kao programeri. Osim toga imamo dane otvorenih vrata, Arduino. Svjetski Arduino dan smo imali ove godine sa radionicama za početnike, za nastavnike i sa FPGA. I imamo, ove godine smo obilježili i Europski tjedan programiranja, gdje smo isto razne varijante radionica održali. Osim toga izlazimo i van faksa, pa smo bili prošle godine na Festivalu znanosti u Tehničkom muzeju, tema su bili valovi. Pa smo mi napravili jednog robota koji je crtao krugove, valove, osmice. Evo, ovdje je u procesu testiranja.
A na kraju u Tehničkom muzeju je bila stvarno gužva oko našeg štanda, da naša prezentacija je trebala trajati jedno sat vremena, mi smo sigurno sat i pol ostali, toga nismo imali dvije minute mira, stalno je bila gužva. Osim ovog robota koji je crtao valove, imali smo robota koji igra križiš kružiš sa djecom i to im je isto svima fora bilo. Evo, vidite gužvu. Sudjelujemo i ove godine, naš termin je u petak, tema je sunce, a što ćemo prezentirati, dođite pa pogledajte. Prošle godine je održana i Europska noć istraživača. To je, kao što ime kaže, Europska noć istraživača. To je bio prvi obzor 2020 projekt koji je financiran u Hrvatskoj. Održalo se zadnji petak u rujnu. Održava se preko 300 gradova po Europi, pa je tako bilo i Zagrebu. Mi smo bili u Avenue Mallu i bilo je stvarno gužva, buka, bez predaha. Naše radionice su bile labirint i trenje, gdje smo na tepisima imali smo glatski tepih, hrapavi tepih, mucasti tepih, pa smo sa robotima demonstrirali kako, po kojoj podlozi robot može lakše voziti. A imali smo ovako labirint gdje su djeca pokušavala zagraditi robota da ne može naći izlaz, ali on sa svojim ultrazvučnim senzorom uvijek se nekako uspio iskobeljati van. Izvan Zagreba imamo radionice u Ivanić-gradu, s obzirom da sam ja iz Ivanića. Onda ću malo prezentirati što po Zagrebačkoj županiji radimo. U Ivaniću, evo, 3 godine za redom organiziramo ljetnu školu, ljetna igraonica znanja. Prije se zvala samo ljetna škola, ali smo onda dali djeci da nek izmisle ime, pa je ispala ljetna igraonica znanja. Radionice su svakakve, od nekakvih umjetničkih, gdje su morali ukrašavati kišobrane, fotografirati, pa sve do programerskih, tako da su djeca programirala 3D igru, učili su izrađivati web stranicu. Imali smo, prošle godine smo imali i sa Legom radionicu. Svake godine mijenjamo malo stil kakve radionice nudimo, ovisi o zainteresiranima. Svaku radionicu vode ljudi iz pojedinih udruga na području Ivanića i okolice. Ako pogledate ovu prvu tablicu, malo je sitna, ali možda se vidi što je djeci bilo zanimljivo. Najzanimljivija radionica za djeci je bila radionica sa mozgalicama. Znači, za razliku od ono što obično svi kažu fuj matematika, ovo je bila radionica gdje su djeca dobila hrpu logičkih zadataka, logičkih zagonetki koje su morala rješavati i na kraju njima ta radionica je ispala najbolja. Znači, da onaj stav koji roditelji, djeca u školi imaju, očito se da pobiti, jer ovo im je ispalo ono najzanimljivije. Druga najzanimljivija radionica im je bila programiranje 3D igara, što je zapravo za očekivati s obzirom da se svi igraju, a ovdje smo im dali priliku da naprave sami svoju igru i na kraju da njihov prijatelj odigra igru koju su oni napravili. Tako da to su im bile ono top radionice. Radionice se, ovo je od 2013. Evo 2014. Isto radionice se održavaju od 1. do 8. razreda, podijelili smo ih po dobnim skupinama tako da im lakše bude sa svojim vršnjacima nego da su baš 1. i 8. razred zajedno. Ali naravno, 3D igru i prvašići već bez problema rade. Eto i ovi stariji. Evo nekoliko primjera fotografija sa takvih radionica. Ovo su mozgalice bile gdje je trebalo nešto zbrajati, pa su tu nešto rješavali. Fotografska radionica, prvi razred, profesionalci u fotografiranju. 3D kodu, napravi svoju igru. I po broju djece, ne samo po ocjenama, nego ta radionica je bila i po broju djece najzastupljenija. Znači, kad su naprijed djeca popunjavala upitnik na koju radionicu žele doći, najviše ih se prijavilo upravo za ovu radionicu. Vidite da je gužva na računalima. Od, recimo, 2013. imali smo jedan termin za tu 3D igru, ali toliko djece je bilo da smo naknadno u hodu morali rezervirati još dodatni termin i djecu podijeliti u dvije grupe, jer jednostavno ne bi stali svi od jedan put. I nikome ne smeta u 7. mjesecu dolaziti u školu programirati. Evo, cure rade robota. Malo šire od Zagrebačke županije je Robokup. To je na razini cijele Hrvatske, u organizaciji Hrvatskog robotičkog društva. Sastoji se od ove godine su tri vrste natjecanja, to je Robo Rescue,
robotsko spašavanje žrtve, gdje robot mora preći zadane prepreke kako bi spasio svoju žrtvu, u ovom slučaju to limenka. Druga kategorija je RoboDance, gdje robot i djeca koja su isprogramirala robota zajedno plešu. I treća kategorija je RoboSoccer, gdje u našem slučaju djeca isprogramiraju robote koji će igrati nogomet. Naravno, postoji to sve i za odrasle, ali mi se fokusiramo na ono što djeca rade. Kod ovog RoboRescue-a fora je u tome da vi imate, znači, robota kojeg ste sastavili naprijed. Robot mora slijediti crnu liniju, povremeno te linije više nema, a povremeno na liniji postoje ležeći policajci. Znači, vi morate unaprijed tako sastaviti robota da on sve te prepreke može proći. Mora biti dovoljno robustan da ga ležeći policajci ne odbace na krivu stranu. Povremeno se na crnoj liniji može naći neka prepreka, kao na primjer ova limenka, pa robot ju mora prepoznati, zaobići i vratiti se opet na crnu crtu koja će slijediti dalje. Na kraju je tu jedna uzbrdica koju mora moći proći da bi došla do zadnje sobe u kojoj je smještena žrtva. To je, ne znam koliko ste vidi, ova tu jedna limenka obučena onu foliju. U zadnjoj sobi više nema crte, tako da djeca moraju izmisliti program kako pronaći gdje se ta limenka nalazi, doći do nje, uhvatiti limenku i smjestiti u sigurnu zonu, to je tu u čošku je jedan crni trokut. Kad su smjestili limenku u crni trokut, moraju ostaviti. Limenka se ne smije prevrnuti ništa, znači da u tom slučaju bi ozlijedili svojeg unesrećenog kojeg moraju spasiti. Moraju ostaviti, znači, ono, u ravnom položaju kako su ga uhvatili i robot se mora vratiti u rikverc, znači izaći iz sigurne zone i signalizira da je uspio. I mjeri se vrijeme. Tko brže prođe, to sve pobjednik. Vrlo zahtjevno natjecanje. Postoji varijanta i za srednjoškolce i za odrasle. Ove za odrasle malo drugačija varijanta, ima nekakve toplinske senzore, izvore topline, pa mora baš kao žrtvu naći koja odašilje neku toplinu svoju. Za one najmanje organizira se i robotska alka, gdje ovo su, ja ne znam li idu tu djeca još u školu ili ne, ili možda prvašići, tu negdje. Ideja je da imamo jednog robota koji ima koplje, jedno dijete upravlja na daljinski sa tim robotom, a robot na kraju mora pogoditi u sridu, a tu je drugo dijete koje naviga onome kut mora skrenuti kako da pogodi u sridu. Evo, iz ovog kuta robot je skoro pa došao na cilj. Od ove godine se provodi, odnosno od ove školske godine se provodi ovaj RoboDance i RoboSoccer. Pa djeca iz mog kluba su sudjelovala na RoboDance-u. U prvom natjecanju se sastoje tri dijela na tri različite lokacije u Hrvatskoj. Ukupno se bodovi zbrajaju i tako pobjednik putuje na svjetsko prvenstvo i slično. A evo kako je izgledao jedan trening našeg robota i djece. Sad se baš muzika neće čuti, ali... Ova djeca na filmu su... Dečko je treći razred, četvrti razred, šesti razred i ova dva su sedmi razred. I oni su sami programirali robota. Mame su pomogle malo u šivanju odjeće za robota, ali oni su smišljali i ples i za njih i za robota. I na kraju su drugo mjesto osvojili. Prošle i ove godine i tamo su dojmo, i svoje godine su odišle.
Umijelcu, da. Hvala na komentaru, mislila sam kasnije prokomentirati upravo u sličnom smjeru da omjer kod nas cure i dečki. Da. Nema velike razlike ovoga i... Da, slažem se. Da im tada taj sadržaj, da oni same mogu, da mogu same ocijeniti da zanimljamo. Budem kasnije još prokomentirala, ali mislim da recimo kod nas nisam primijetila tu neku razliku između broja cura i dečki, za razliku od ljudi s kojima sam u svijetu pričala, koji imaju puno više možda problema zašto nema curica u tom području. Ali to možemo malo kasnije. Tu ima negdje snimka sa nogometom, da vidite kako nogomet ide. Ovo je varijanta da moraju preći labirint. Ovo su opet moji. Ali sa nekom drugom. U svakom krugu natjecanja morate imati drugu ples, drugu muziku. A ovo je varijanta da su oni čak spojili dva ova EV3 robota. Jer nisu imali dovoljno senzora i dovoljno mjesta za spojiti motore, koliko njima trebalo za njihovog robota, ono što su se zamislili. Tako da su čak spojili dva seta. Osim ovog natjecanja iz robotike postoji i natjecanje u okviru natjecanja mladih tehničara. Ove godine je bilo 57. natjecanje po redu. Evo, baš prije 2 tjedna smo bili u Primoštenu na državnom natjecanju. Osim što se na tom natjecanju sudjeluju djeca, to je natjecanje iz tehničkog. I djeca mogu sudjelovati za razred u kojem se trenutno nalaze, znači od 5. do 8. razreda, ali ovdje je omogućeno da djeca sudjeluju u nekim kategorijama koje nisu direktno vezana uz ono što se radi u školi. Sva djeca imaju zajednički dio da pišu test iz tehničkog za razred u kojem jesu, a nakon toga imaju praktični dio gdje se točno odnosi na područje kojim se žele baviti. Tako da je meni zanimljivo od tih 13 kategorija koje postoje, meni je zanimljiva kategorija fotografije, gdje recimo iz cijele Hrvatske ove godine sudjelovalo 569 djece. Robotsko spašavanje žrtve, koje je još relativno je skup sport, pa je samo 75 djece iz Hrvatske sudjelovalo, a prošle godine je uvedena kategorija automatika, odnosno tu se odnosi na programiranje Arduina. Znači za djecu od 5. do 8. razreda dobe zadatak u Arduinu, znači moraju spojiti i elektroniku i isprogramirati. I evo, druga godina za redom se održava, već 190 djece iz cijele Hrvatske sudjeluje tome. Malo je jeftinija varijanta nego kupiti cijeli set sa legićima, pa je vjerojatno zato popularnije. Premda po meni je malo kompliciraniji pristup, kompliciraniji način, treba i baš pravu elektroniku znati i programirati. Mi smo sudjelovali na državnom natjecanju u robotskom spašavanju žrtve i na kraju je naše dijete 8. mjesto osvojilo u državi. Imalo je nekih problema, robot se u nekom trenu poludio. Znači robot ima 8 minuta da prođe cijelu tu stazu, pa koliko uspije. Ako neku prepreku ne uspije proći, ima 3 puta pravo pokušati, ali svaki put gubi bodove. Pa evo sad, tu je nekakav hodnik koji treba proći. I u ovom slučaju naš robot ima 2 mikrokontrolera spojena. Neki se zbursirao u programu, neki mu se... I tako dalje. Osim ovih natjecanja, pokrenuli smo ove godine i Roboligu, koju organizira Zajednica tehničke kulture Zagrebačke županije. Organiziramo radionice po gradovima i općinama Zagrebačkog prstena. Tako smo već imali radionicu u općini Križ. Sad u ovu subotu imamo radionicu u Ivanić gradu.
pa nas nakon toga čeka Zaprešić, Velika Gorica, Samobor. Organizatori su zajednice tehničke kulture pojedinog grada ili općine u suradnji sa školama iz tih gradova. Svaka škola dovuče nekoliko djece koja zvuče potencijalno zainteresirana za ovo područje, a mi onda s njima radimo. Super stvar je što su se dosta aktivirale škole koje nisu u centru tih gradova, nego baš škole koje se nalaze na selima. Tako da ovo u Ivaniću ćemo imati u Posavskim Bregima, škola koja je do prije koje godine bila područna škola. Isto tako, za Zaprešić nećemo biti u centru grada, nego idemo u općinu Brdovec. Znači da motiviramo i manje škole iz ruralnih područja da se bace u to područje. Svaka ta radionica traje 6 sati. A u tih 6 sati su zapravo spojene 3 radionice. 2 sata djeca rade logo, 2 sata rade Lego i 2 sata rade Arduino. U manjim grupama su podijeljene pa se rotiraju. Tako da sva djeca prođu sve. Naravno, imamo pauzu za picu i slične stvari. Ali je ideja da djeca sve to isprobaju pa da vide da li ih to zanima ili ne. Fora kod ovog loga, osim što programiraju sa kornjačama, imamo i ovaj probot, odnosno to posuđujemo iz Popovače. Znači da djeca ne samo da su vidjeli kako je kornjača nacrtala nešto na ekranu, na licu mjesta sa ovim autićem mogu vidjeti to isto da taj autić vozi po podu. Znači isti način programiranja kao i na računalu. Evo, šestaši uče Arduino. Kad napravite robota, ako treba izaći iz nekakvog labirinta, nemate dovoljan broj kutija i prepreka i stolci u učionici su dobri da odglume što treba. E sad, to je bio prikaz svih radionica, okvirno radionica koje smo držali do sada. Nekakvi zaključci što smo s tih radionica donijeli sa sobom, odnesli sa sobom, je postoje razlike u djeci i u njihovom pristupu radu. Ja vodim, osim ovakvih robotskih radionica, vodim radionice za fotografiju i ta djeca koja dolaze na radionice fotografske su totalno drugačije nego djeca koja dolaze na radionice za programiranje. Ovi umjetnici su vrlo glasni, živi, ne mogu reći da sad skaču i vrište, ali za razliku od onih programera koji sjede u tišini i rade svoj posao, ovi puno više pažnje zahtijevaju na drugačiji način. Ali, i recimo i ti fotografi, kad smo njima pružili mogućnost da probaju programirati Lega, i oni su se za to zagrijali. Znači, za nekoga koga bi u školi rekao, on je zločest, on samo skače, trče naokolo, kad smo mu rekli, daj dođi, vidi, ovo sam samo tebi donesla, samo mi ti možeš pomoć, 5 minuta nakon toga dijete je sjedilo i programiralo i reklo, ja ću doći ponovo. I pitao, kad ćemo imati drugi put? Znači, ono, nema veze o tome što su njega u školi, ono, ti si praktički glup. Dijete, kad mu se pruži prilika, on će to bez problema napraviti. Bitno nam je kako držati pažnju i to smo, iz mog iskustva su nastali oni listići koje njima damo na licu mjesta koje oni moraju rješavati, jer bez njih njihova pažnja je odlutala, oni su samo gledali šta je netko drugi radio, a ovako kad dobe listić točno tih 10 zadataka moraju riješiti, oni će njih riješiti. Ti naši listići su tako složeni da sa istim listićem djeca različite dobi mogu raditi iste zadatke, ali oni koji su mlađi ići će polakše, riješit će prva 3 zadatka pa ćemo reći to ti je dosta, oni stariji će riješiti svih 10. Znači zadaci su takvi da apsolutno bilo koja dobna skupina bez problema to može raditi. Isto tako za svakog robota nama je optimalno ispalo da 2 djece radi na jednom robotu, dok je 3. taj uvijek gleda na okolo, ali ako ih je 2, onda doslovno jedan će nešto pridržati, dok će drugi uštekat kabel i slično. Kad nešto sastavljaju, čak im kažemo, ti sad riješi, sastavi prvu sličicu, pa ti stavi drugu kockicu. Tako da najizmjenično rade da nijednom ne bude dosadno. Kad imamo ovako 3 radionice, ili ako ima čak i više setova Lega, i ako su svi u istoj učionici, to bude gužva i buka, i onda svi samo gledaju šta netko drugi radi, ili na čemu još nisu bili. Ako sad programiraju Lego robota, onda znaju da ih čeka još Arduino, onda će cijelo vrijeme gledati šta ti na Arduino rade i neće se koncentrirati na ono što oni moraju raditi. Iz tog razloga ih mi odvajamo da svaka radionica bude u svojoj učionici. Jer onda su, jednostavno nema šta drugo gledati nego ono što je ispred njih. I na taj način su ono fokusirani do kraja koliko treba.
Hrpu puta nam se dogodilo da, evo baš u zadnjoj radionici, mama dođe po dijete, jer je dijete moralo ići doma, ali još nije radionica bila gotova, još je ostalo sat vremena. Ali mama, daj, bude tata dođe po meni, ali tata je na poslu, a daj reci da može doći po mene za sat vremena, ja još želim ostati. Znači za neko tko je treći razred je dječak bio, on njemu nakon 4,5 sata programiranja njemu nije bilo dosta i na kraju uspio mamu i tatu nagovoriti da dođu za sat vremena po njega. Evo, sad je ona priča dječacima ili djevojčicama. Kad sam prošle godine bila na konferenciji iz ovog područja, znači popularizaciji znanosti, tehnologije, inženjerstva i matematike, veći dio ovih pozvanih govornika su bili iz IEEE Women Engineering, gdje kao pričaju koliko su žene podzastupljene u ovom području. I njihove nekakve statistike pokazuju da u svijetu u tom STEM području, inženjerstvu, znači znanosti, da 85% su muškarci, samo 15% žena. To vjerojatno je u svjetskim razmjerima tako. Vidjeli ste kroz moje slike i ono što smo malo prije u raspravi čuli da kod nas na radionicama ja nemam dojam da je baš tako porazan omjer za djevojčice. Recimo, meni je zanimljivo, na jednoj radionici pozvali smo djecu kogod hoće neka dođe, a uz to je učitelj tehničkog pozvao neke iz škole za koje on smatrao da su dobri, pa neka dođe na našu radionicu. I na kraju je, kad sam ja gledala taj popis, na njegovom popisu su bili sami dečki. Kad je radionica počela, kod nas u učionici, ja mislim da od cijelog tog popisa je jedan dečko došao, plus još 5 curica. Sad ne znam da li je u školi ispala kriva percepcija, mislim, vjerojatno on primijetio da je tih, ne znam, 10 dečki u razredu bolje, ali kad ih se pozvala da dođu isprobat nešto, cure su bile zainteresirane da dođu da to vide, a dečki se nisu odazvali na to. Ne znam koje je vaše mišljenje o tome, možemo prodiskutirati poslije. Što kažu roditelji? Moji susreti s roditeljima su doveli do toga da ih podijelim u 4 skupine. Prvi su roditelji koji uvijek uskaču kad treba, koji nam šivaju odjeću za robote, koji voze djecu gdje god treba. Druga skupina su roditelji koji su previše tu. Znači kad imamo nekakvu radionicu, znalo se dogoditi, djeca dođu na radionicu i onda tata kaže pa ja bi ostao s njim. I onda ok, jedan put smo pustili tatu da ostane s njim, ali se to na kraju dovelo do toga da dijete radilo sa tatom na jednom robotu, znači nije radio sa svojim vršnjakom, nego radio sa tatom. Pa je onda pola toga tata spojio, ili ako je dijete spajalo, onda je tata ono, nadzirao kako to dijete radi. I onda kad je trebalo isprogramirati robota da vozi 1 metar, vi nemate direktno naredbu na robotu vozi 1 metar, nego imate naredbu vozi tako da napravi jedan okret kotača. I sad tu trebamo povezati da je okret kotača opseg kotača, pa onda moramo izračunati koliko taj opseg iznosi da bi mogli iz opsega izračunati koliko okreta mora napraviti da prođe 1 metar. Mislim, sve to vama sad lagano, ali to su djeca drugi razred koji ne znaju što je opseg, ne znaju što je pi. Još nekoliko godina neće znati što je pi. I kad je tata sjedio s njim, dijete to nije znalo izračunati. I vidjelo se kad sam ja s njim razgovarala s tim djetetom, da je dijete apsolutnoj panici bilo, zablokirao se apsolutno, nije znao što jednostavno, nije znao više 10 podijeliti sa 2, jer jednostavno tata je bio kraj njega i slušao ga. U tom trenutku sam rekla, ok, ne znam više kako se dijete zvalo, ajmo se pomaknuti na drugi kraj, ajmo nas dva sami malo porazgovarat. I onda kad smo nas dva na miru sami porazgovarali bez tate, dijete bez problema znalo to izračunat. Ali jednostavno, djeca su se, zakoče se pred roditeljima. I nakon toga sam rekla, više tate ne puštamo blizu. Morate nas tako shvatiti, mi bi si za tati moramo drugu radionicu organizirati. Da. Da, vjerojatno. Da, uvijek radimo radionice za djecu, ali vjerojatno bi radionice... Da. I to Lego radionice za odrasle bi dobro bilo. Da, a mentori trebaju biti ali malo. Eto, dogovoreno. Pa da bude odrasle sramota kad budu znači. Odnosno da si daju truda da riješe zadatak do kraja, bez obzira što ih nije lagano. Eto, dogovoreno, budemo organizirali nešto. Treća skupina roditelja su oni koji žele da im se djeca bave nečim drugim. Imali smo isto takvih primjera gdje roditelji jednostavno, zašto bi dijete išlo programirati, može igrati nogomet.
može učiti jezike, može, ne znam, učiti povijest, zemljopis, biti pravnik. Zašto da radi ovo? Tu ne znam još kako to riješiti. Roditelji kojih nikad nema, nažalost ima i takvih roditelja, jednostavno djeca dođu na radionicu, radionica je gotova, dijete jednostavno ne želi ići doma jer mu je s nama lijepo, a doma ga očito nitko ne podržava, nitko ne vodi u nikojem smjeru. Tako da ono, čak i za vrijeme pauze djeca su htjela u takvim situacijama biti s nama jer jednostavno nisu imala kome, ono, kome drugome, s kim drugim razgovarati. Tako da, eto, ja sam roditelje tako podijelila, pa sad ne znam gdje se vi vidite u tome. Što će koje dijete od tih izabrati za svoje buduće zanimanje, ja još ne znam odgovor. Ne radim toliko dugo s njima, pa još, moja djeca su sva još mala, pa ne mogu reći da li je netko od njih uspio u životu ili nije u ovom području o kojem mi pričamo. Ali evo, na toj istoj konferenciji su dali isto nekakve statistike ovoliko ljudi završava ove naše inženjerske fakseve, a ovoliko ih se traži na tržištu rada, za razliku od nekih drugih područja. Pa eto, ako mi potaknemo jedno od ovih djece da se bavi time, ima budućnost za njega. I zato uvijek je pitanje na kraju, ok, ja imam dijete koje je zainteresirano za ovo područje, kud s njim? I to nakon svake naše radionice nas pitaju gdje dijete može raditi, jer naše radionice su većinom jednokratne. Mi dođemo negdje u neku školu, u neku sredinu, održimo radionicu i mi se nakon toga vratimo kući, a djeca postanu zainteresirana, ali ne znaju što dalje. Ja zapravo nemam pravog odgovora na području grada Zagreba. Znači ima fora radionice, oni imaju nekakve znanstvene radionice, ima Zagrebački računalni savez, ok, imamo Bistriće, ali oni su malo specifični po tom pitanju. Ja mogu reći ljudima koji su, ne znam, iz mog kraja, da imaju klub u Popovači, da imaju klub u Ivaniću, u Križu, po Zagrebačkoj županiji ima još nešto klubova sličnih, ima, ne znam, u Varaždinu ima nešto, u Rijeci, Splitu, ali baš u Zagrebu mi je jako teško nekome preporučiti u koju udrugu, u koji klub, gdje se mogu priključiti da se baš ne stave baviti robotikom. Ako vi znate nešto, ja bi bila, ono, oduševljena. Da. Za programiranje, za raz, da, ali za robotiku. Neko ne zna, ono, kod njih se stvarno ovoga, mi smo s našim klubom ovo snimati, pa ovo je dobro srađeno četvrto godinu, već i uvijek su tu i imaju hrpu natjecanja. Mnogo je značajno, čisto iz našeg iskustva rada, do sada ovoga, to što vi ne možete kroz školski program, prvo učitelji nisu dovoljno educirani, motivirani i zainteresirani za ta znanja. I iz toga se mogu onaj mali broj učitelja u automatici i robotici, pa i programiranju u ovom slučaju. Onda, ako su nesigurni, ne žele se niti postaviti u situaciju da djeca ih, ne znam, da se komponiraju. I rađe odustanu od rada, nego da, a treba samo pustiti djeci, dati im sadržaj, dati im teme, vježbe, neke ime, hiljadu vježbe, koji će sad i slično iz interneta izvedu setov ovih, samo im dati sadržaj, kada rade. I guidance, voditi. Što se tiče rada, školska natjecanja su nedovoljna. Znači školska natjecanja su školsko, eventualno ako je gradsko neko u Zagrebu slučajno ovo, između toga županijsko i državno. Tri natjecanja. To je ništa, mislim, tako se ne postiže, tako se ne postaje niti glazbenik, niti nogometaš, sportaš, ništa u životu, od najranije dobi. Znači tu skače, recimo, ZRS, SIM, kroz Pony ligu za sve uzraste, pogotovo programiranje. I RoboCup sad. Dobro, isto lige koje su sad izlaze polako ovoga i jače, gdje omogućavaju kroz cijelu godinu, znači kontinuirani rad. To je jedini put. To je jedini put da dođete do pravog rezultata i do cijelogodišnji rad. Nema tu taj talent, predispozicije neke i onda cijelogodišnji rad. I tako više godina i dobijete. Mi na strašno malo uzorku od 20 klinaca s kojima radimo, svake godine imamo od 3 do 5 klinica na državnom sredstvenju iz robotike, programiranja i ono što, uključujući državnom sredstvenju. Tajna je cijelogodišnji rad, barem 30 programerskih kola raznih kategorija. I ono što je fantastično, recimo, što sam nama pokazalo strahovito dobro, radimo
to je Ana jako lijepo prikazala, logo Lego Arduino to zove, ovaj se Lige, radionica koja se u Zagrebačkoj županiji održava sad. Znači, vrlo rijetko se, ja mislim čak i u svijetu, u Europi i kod nas radi to, mi to njegujemo već 4. godinu isto, znači programiranje, automatika, robotika. To je toliko povezano sve u krug, mislim, vi ne možete biti dobar robotičar ako ne znate dobro programiranje. Možete biti, ali će vas uvijek prošišati onaj koji je jak i u programiranju. Znači, to je povezano do kraja. I ovoga, i stupnjevani, znači, razvoj davanja zadataka da klinci stalno imaju uspjeh. To ih vuče neopisivo. Znači, oni dobiju od banalnog, ono što smo pokazivali tamo ili u kodu ili u bilo kojem ili igrici, nekoj ono, ili u ovu, negdje, od najbanalnijeg lika koji moraju nastati sa dvije, doslovno sa dvije naravke. Format i writer. I čim riješi, ide dalje, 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 dalje. I samo ih pratiti i prilagođavati svakome da napreduje, da non stop napreduje. I da non stop ima osjećaj da je nešto uspio, da je nešto napreduje. To je bilo. I kontinuitet. Evo, nisam spomenula, ali kolege iz Popovače, ovo što mi sada provodimo, radionice po Zagrebačkoj županiji, oni u suradnji sa Hrvatskim robotičkim savezom po cijeloj Hrvatskoj imaju slične radionice. To je bilo moje zadnje slajd i dalje možemo nekakvu diskusiju krenuti, ako imate neko svoje mišljenje za podijeliti.